Gradonačelnik grada Opatije Ivo Dujmić i Borislav Centner, član uprave Erste & Steiermärkische Bank, potpisali su ugovor o investicijskom kreditiranju za financiranje izgradnje Doma umjetnosti u opatijskoj Vili Anđelini. Gradski proračun grada Opatije u 2012. godini je stabilan i pozitivan. I stoga, sa posebnim zadovoljstvom, ja sam ovdje danas da najavimo da ćemo ići ostvariti i drugi san opatijskih građana nakon što smo ostvarili prvi, a to je bila izgradnja sportske dvorane koja je pri samom kraju. Danas ćemo potpisati ugovor o sufinanciranju, zapravo financiranju izgradnje Doma umjetnosti. Svečanom potpisivanju nazočio je obnašatelj dužnosti župana Primorsko-goranske županije, profesor dr. znanosti Vidoje Vujić. Sredstvima kredita u ukupnom iznosu od 46 milijuna kuna omogućit će se izgradnja Doma umjetnosti sa pratećim sadržajima. Završetak radova predviđen je za kraj lipnja 2015. Rok otplate kredita je 15 godina u 60 tromjesečnih rata. Gradonačelnik grada Opatije Ivo Dujmić istaknuo je kako je vrlo zadovoljan potpisivanjem ugovora o kreditiranju sa Erste & Steiermärkische Bankom o sredstvima potrebnima za izgradnju Doma umjetnosti u Opatiji koja će započeti 2014. godine. Rekao je kako u Opatiju treba ulagati sa ciljem razvoja grada, a ulaganje u sektor kulture svakako je bitna zadaća lokalne samouprave. Kultura u turističkom središtu Opatiji nije i ne može biti trošak, već samo ulaganje u daljnji razvoj, obrazovanje pa i privredu u širem smislu, istaknuo je gradonačelnik. Dom umjetnosti gradit će se na mjestu bivšega kina iza hotela Imperial. Naime, prošle godine srušeno kino i na sadašnjem platovu nalazi se parking koji je besplatan za građane, dokle ne počne gradnja Doma umjetnosti. Obnašatelj dužnosti župana, profesor dr. znanosti Vidoje Vujić, istaknuo je kako je prostor na kojem će se graditi Dom umjetnosti prekrasan prostor u centru grada i kako treba ulagati u javna dobra. Izgradnjom Doma umjetnosti mladi će građani dobiti priliku da se kvalitetnije afirmiraju kroz kulturne programe. U Domu umjetnosti nalazit će se i kino, veliki zabavni centar za mlade, odigravat će se kazališne predstave i kongresna događanja. Dakle, Dom umjetnosti poslužit će za obogaćivanje cjelokupnog kulturno-umjetničkog života Opatije. Svjesni smo posebnog značenja izgradnje Doma umjetnosti za sveukupni razvitak mladih i stvaranje modernog i konkurentnog društva. Erste banka kontinuirano usmjerava sredstva i ulaže u projekte značajne za razvoj i unapređenje gradova. Stvaramo bolje i naprednije okruženje za sve nas, naglasio je Borislav Centner, član uprave Erste & Steiermärkische Bank.